75. smo. Ne može proći Mlakar, ovdje je u sredini Buvanja, puštena je prednost, desno je Cipetić, Aliju je na liniji, ide duga lopta za Tucija, rekao bih, međutim, Avazijev je prvi na njoj, pa Mlakar dolazi to pokupiti. I onda šalje loptu u Bunar, gdje nema nikoga, međutim, Čolina je svjež, Čolina je ušao u nastavku, tako da može odraditi ovaj pritisak nad Pivarićem. U duelu su ovoga puta Mikanović i Gorić, a Mikanović radi novi prekršaj. A Čolina bi mogao zaraditi žuti karton, tako je. 95. minuta, žuti karton iza Davida Čolinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 žuti kartona, ako sam dobro brojao, sam dobro bilježio. Odnosno 8, isprike, nisam upisao Čolini. 4-4, a Čavlina vraća loptu u igru, sa centra šaljeju u 16 metara, a Vazijev skače, tako gol! Kakav gol za Boba! Volejčina u zadnjim trenucima utakmice za izjednačenje! Fenomenalan pogodak Idrida Tucija u zadnjim sekundama utakmice. Volejčina za 2-2 za izjednačenje! Strašan pogodak Tucija, Čavlina duga lopta, Avazijev je to čistio i onda sa ruba 16 metara podsjetio malo i na Zinedina Zidana u finalu Lige prvaka. Strašno što je pogodio Tuci za izjednačenje. Još uvijek nije gotovo, još uvijek nije gotovo. Ova utakmica čini se da neće tako skoro završiti. Idemo vidjeti, možemo li vidjeti, možemo li svjedočiti možda još kojem šoku.